Evo, zahvaljujem svima što ste došli na našu konferenciju. Konferenciju smo sazvali inicijalno kako bismo komentirali ovaj zadnji prijedlog mirovinske reforme koji je jučer bio na vladi. Iako da on prođe kroz dva čitanja, on će se naravno izmijeniti, pa se tako se razrešuje lome koplja između 2001. i 2003. koja godina će biti granična. Dakle, konačni prijedlog još ne znamo, komentirat ćemo ono što smo do sad vidjeli, grubi nacrt, ali je pretpostavljeno, pošto ministar Pavić ne odustaje, da će biti negdje u tom smjeru ta reforma. Ja bih reformu nazvao skandaloznom, ona zapravo cementira sve one nepravde koje su se desetljećima radile hrvatskim umirovljenicima. Hrvatski umirovljenici, mnogi od njih, dakle, žive jako loše, jako teško. I tu nepravdu cementira ova reforma, ona ju ne ispravlja, dapače, ona ju još pojačava. Ja bih samo rekao za početak također da je nama neprihvatljivo da se produljuje radno vrijeme. Koliko sam vidio i za muškarce i za žene do 67 godina, odnosno da se 41 godina radnog staža ide u mirovinu, to je za nas neprihvatljivo. Ovo će biti rad do smrti, ali ako netko radi do 67 godina neki teški fizički posao, kad ode u mirovinu, koliko će još živjeti u toj mirovini? Mislim, svakome je jasno, svi mi imamo i svoje uplate u mirovinski stupe, ovdje je jedna koliko smo gdje uplatili, to se lako dobije informacija, možete i dobiti procjenu vaše mirovine. Jasno vam je da jedan dan kad dođete u mirovinu, da ono što ste uplaćivali cijelo vrijeme, ono što ćete dobiti, nećete dobiti niti pola toga što ste platili. Znači, to je sama po sebi pljačka, to je nepravedan sustav i ove takozvane reforme samo cementiraju to nepravedno, nepošteno stanje. Ključno pitanje koje se postavlja u mirovinskoj reformi je stvari vrlo jednostavno. Kolike će biti mirovine? Ove mirovine koje sada imamo su nedostojne, premale, od njih se ne može živjeti. 3/4 hrvatskih umirovljenika nema čak niti 2000 kuna mirovinu, mnogi imaju negdje oko 1000 kuna, nažalost puno njih čak i manje, a jedan dio uopće nema mirovinu. Uvođenje drugog stupa pokazalo se kao veliki promašaj iz razloga što sada oni ljudi koji su štedili, odnosno izdvajali oba dva stupa, imaju manje mirovine u prosjeku za 500-1000 kuna od onih koji su išli po starom sustavu. Postoji prijedlog da se oni, da se njima omogući po starom sustavu isplata tog zaštitnog dodatka, ali čak i u tom slučaju mirovine će biti manje. Znači, kako god krenete, sustav se pokazati promašen. Drugi stup, sve zemlje koje su ga uvele, pa malo mnogo svjetske banke, to su bivše komunističke zemlje, su ga pretvorile u međuvremenu dobrovoljni, baš iz toga razloga se pokazalo da je on, dakle, ne osigurava veći mirovinu. Primjera radi, da biste imali mirovinu iz drugog stupa u iznosu oko 280 kuna, morate imati na računu 100.000 kuna. Da biste imali 850 kuna, 300.000 kuna. Da bi imali, znači, 3000 kuna, ne znam što se nekad obećavalo uvođenje tih mirovina, morate imati oko 1.200.000 kuna, dovoljno je da svaki čovjek, svaki djelatnik Republike Hrvatske pogleda i izmjena računa, jasno mu je to kako će u budućnosti imati mirovinu. Znači, mirovinu će imati sve manju, a posebno sve manju u odnosu na prosječnu plaću. Znači, nekada su mirovine iznosile 70% prosječnih plaća, danas 35%, a prognoze kažu da će pasti čak i na 27%, što je apsolutno neprihvatljivo.